Dobro večer. Evo nas u jednoj svakodnevnoj temi koja se tiče svih nas. Daleko od politike, jučer smo se ispolitizirali. Naime, nedavno sam u jednom razgovoru telefonskom s jednim profesorom doktorom iz Osječke bolnice čuo informaciju koja me, pa dobro, ne baš previše iznenadila, ali ipak u svim ovim otrovima koje uzimamo u sebe kroz cigarete, kroz alkohol, kroz koješta, nezdrav zrak, droge i slično, on kaže da neka istraživanja, to još nije apsolutno znanstveno dokazano, ali govore u prilog tezi da najviše karcinoma ljudi dobivaju od zagađene hrane. Dakle, hrana može biti lijek, hrana može biti otrov, hrana nam svima treba, što jedemo malo tko zna. Od 1. siječnja na snazi su promjene Zakona o informiranju potrošača u kojemu se jedan dobar dio odnosi na promjene režima informiranja ili obavještavanja o tomu što jedemo, što kupujemo. Pa će primjerice ona mala slova sitna koja do sad mnogi od nas nisu mogli pročitati kada nađemo neku robu u prodavaonicama, sada morati biti mnogo veća, najmanje milimetar zarez 2, tako da ćemo moći pročitati štošta o proizvodu koji kupujemo. Morat će biti upozorenja postoje li u tom proizvodu neke alergene tvari, dakle možemo li, ako smo alergični na nešto, smijemo li uopće to konzumirati ili ne. Morat će pisati cijela geneza podrijetla hrane, mesa primjerice, gdje je neko govedo, svinja, perad ili nešto slično zaklano, gdje je zaleđeno, odakle je došlo, kada je zaleđeno, kakav tretman je prolazilo, a sve da bismo bili bolje obavješteni o tomu što jedemo, što kupujemo, i to je u načelu, to je u prilog ovom načelu transparentnosti za kojim se ide zadnjih godina, koje je jedno od temeljnih načela demokratskih razvijenih sustava po kojem se Europska unija razlikuje od nekih zaostalih društava. Evo, pozdravljam pored sebe, dakle, Tanju Popović-Filipović, inače dopredsjednicu, sad ako sam dobro zapamtio, Saveza udruga za zaštitu potrošača Hrvatske. Dobro večer. I profesora doktora Damira Gugića, ovog mog telefonskog sugovornika s početka uvoda, inače zaposlenog u Kliničkoj bolnici Osijek, specijalista onkologa koji se puno bavi ispravnošću hrane i zagađenošću hrane. Doduše nešto se malo i na njemu vidi da je temeljit u tome, točno, ako smijem primijetiti. Evo, upravo se vratio ovih dana iz SAD-a gdje je, odakle donosi nekakve nove i šokantne informacije, pa možda doktore da krenemo od toga što ste vidjeli ovo danas što ste mi ispričali, je vrlo dojmljivo bilo. Pa bilo je interesantno, bio je Breast Cancer Simpozijum u San Antoniju, to svake godine se organizira. To je zapravo za karcinome dojke gdje se skuplja svjetska elita koja se bavi problematikom karcinoma dojke. A onda u nekoj od pauza uzeo sam u San Antoniju neke njihove novine i na naslovnoj stranici je bilo "Ova nas jabuka truje". Bila je prikazana jabuka koja se uvozi u Sjedinjene Američke Države iz Kine, koja je cijeli svoj životni vijek provela umotana u papiru. Znači, na samom drvetu, kad je bila mali pupoljak, stavljen je kao loptica od papira u kojoj je ta jabuka narasla. Ta jabuka je zapravo s tim papirom koji je bio tretiran herbicidom, pesticidom, fungicidom, pojačivačem okusa, boje ili svega drugog što se poželjelo. Ona je zapravo narasla na tome drvetu i ona definitivno nije zdrava i vjerovatno potaknuti onom pričom o pepeljuzi ili koja je zapravo ona maćeha je dala onu jabuku otrovanu, onda su oni napravili otprilike na naslovnici "Ova nas jabuka truje". A izgleda savršeno. A izgleda savršeno. Znači, nešto je upakirano da vizualno, često puta i po boji, pa zna se promijeniti okus, bude izuzetno dobro, a zapravo je potpuno štetno, krivo i samo služi interesu profita ono ko plasira takav proizvod
na tržište. A sad odmah imam nekoliko pitanja. Zašto ovi fungicidi i ne znam kakve sve obrane od kukaca ako oni ne mogu doprijeti u nju jer je ona zamotana u taj papir? Pa vjerovatno zato što bi oni pronašli neki put, jer taj razvojni, ja nisam tehnolog ili biotehnolog ili voćar da bi znao, međutim vjerovatno ima razloga zašto su morali taj papir u kojem je jabuka rasla i sazrijevala, zašto su je morali zamotati u tu neku, ja ne znam da li je papir, ali neku foliju nečega. Da, prije, ne znam, mjesec, dva sam imao emisiju u kojoj smo spominjali onaj imazalil, ako se još sjećam dobro, kako se taj otrov zove, u stvari isto zaštitno sredstvo kojim se tretiraju agrumi. Pa sad naranče, mandarine i limuni i slično, što u stvari su bili u pitanju limuni koji su došli iz Kine tretirani tim imazalilom, ali upravo je to sredstvo kojim se tretiraju i drugi agrumi. I negdje piše da taj imazalil prodire duboko kroz koru u plod. Sad me zanima, ako se jabuke tretiraju godišnje prosječno 15-ak puta, a ova godina je bila vrlo kišna u proljeće i rekli su mi voćari da si do 20 puta tretirali jabuke. I za svake kiše su to morali raditi ako su željeli neki prinos imati. Može li ona onda biti zdrava? Oni me uvjeravaju da može jer su svi tretmani u dopuštenim količinama. I kaže da su puno opasnije jabuke ili voće proizvedeno kod nekog malog voćara koji ima privatni voćnjak i koji nije tehnološki opremljen svim tim preciznim mjernim instrumentima u kojim omjerima šta mora miješati i koji nema sve te certifikate. I onda on od oka stavi zaštitu, pa su te onda njegove jabuke opasnije od jabuka velikih voćara koji imaju certifikate i koje sve rade u skladu sa pravilima struke. I premda su 20 puta tretirali svoje voće, ono nije opasno za zdravlje jer su te količine sve bile u zakonskim, odnosno stručnim granicama. Evo prije emisije razgovarao sam sa gospođom. Davno razmišljam da napravim jedan rad gdje bi prikazao da povećanje količine umjetnih gnojiva i zaštitnih sredstava kroz zadnjih 50 godina na našim prostorima linearno sa otklonom od 10 godina iza dovodi do povećanja incidencije broja novo oboljelih od malignih bolesti. Ja ne tvrdim da je samo zagađenje hrane glavni razlog, ali je jedan od bitnih razloga zato što svaki dan moramo jesti. Mi svaki dan moramo piti vodu. Voda se puno više i žešće ili točnije kontrolira zbog toga što postoje svakodnevna testiranja što mora raditi vodovod, što mora raditi Zavod za javno zdravstvo. To potječe još od nekih vremena, ako se sjećate da se nekad bacao novčić u bunar za sreću. Novčići su najčešće bili bakreni. Bakar je ionizirao u toj vodi i činio je tu vodu zdravijom. Zbog toga je se bacao novčić u bunare za sreću. Pa je ta dugogodišnja ili više stoljetna povijest praćenja i kontroliranja vode, što su znači naši preci ili prapreci neki još od Grka ili prije primijetili da je vrlo važno kontrolirati izvore vode. Oni su u prednosti 2000 godina u odnosu na ovo što sad kolegica i preko udruge Potrošač i svi mi zapravo želimo početi kontrolirati što mi jedemo. Osnovni problem je da nema dovoljno hrane koju ova zemaljska kugla može proizvesti za svoje stanovništvo ako se neće upotrijebiti ova sva agrotehnička pravila, struke, umjetna gnojiva, zaštita. Znači nema dovoljno. Pa i GMO. Vjerovatno i GMO. GMO je jedan od načina kako da se dobije više sa iste površine. Ako znamo da se prirodni resursi mogu obnavljati uz pomoć ovog što smo rekli linearno, a populacija raste sa kvadratom, to već pratimo zadnjih 160 godina od onih prvih engleskih istraživanja. Zapravo stanovništvo nemjerljivo brže raste nego što rastu potencijali za proizvodnju hrane. I da bi vi mogli zadovoljiti potencijale za kalorijama ovoga svijeta, vi morate jednostavno danas kontrolirati, odnosno u proizvodnju unositi sve više i više
raznih surogata od herbicida, umjetnih gnojiva, zaštitnih sredstava i svega. I sad što se dešava? Ako vi pređete tu granicu, a pređete zato da bi dobili još veće prinose, da bi imali veći prihod, uvijek iza svega stoji neka ekonomija. Da bi vi imali taj veći prihod, onda vama u konačnici nije ni bitno čije će dijete pojesti to žito. Ja imam jedan primjer koji često spominjem, nekad sam išao davno u lov, 10-ak dana prije nego što je žito trebalo biti skinuto, prije nego što su kombajni trebali ići, kolege lovci i ja smo išli u lov na divlje svinje. Divlja svinja ima 40.000 puta bolji nos i njuh razvijen nego čovjek. I mi smo čekali lijepo divlje svinje. Kako se to izračunalo, baš me zanima. Izračunalo se, vjerujte da tako kaže. Pa da, pa vode svinje... Vjerovatno su razrjeđivali koncentracije mirisa ili ne znam. Pa tartufari vode i svinje, ne samo pse. Jer su jako dobre. U ovom slučaju, znači, mi nismo ulovili ni jednu divlju svinju jer se one uopće nisu zadržale u tom žitu. One su prošle. To žito je vjerovatno bilo pretretirano raznim herbicidima, pesticidima, umjetnim gnojivima, njima to nije odgovaralo. Za 10-ak dana, vjerujte, ne više ili 12, je došao kombajn, on je pokupio to žito je otišlo u neke silose, otišlo je u hranu za našu djecu, za nas. I mi ne znamo točan razlog, ali jedan od razloga, sigurno jedan od bitnih razloga za povećanje broja novo oboljelih ili incidencija od karcinoma je upravo to. I najjača industrija na svijetu je prehrambena industrija. Nikakva naftna, nikakva farmaceutska. Jer veliki dio svijeta se ne vozi autom, veliki dio svijeta se ne liječi. Ili je zdrav ili se ne može liječiti. Ili se ne može liječiti, a svi moraju jesti. I zbog toga su velike kompanije za prehranu zapravo najmoćnije. Vi kad pogledate koliko novaca imate u razvoju raznih tih proizvoda, poljoprivredne mehanizacije, prehrambene industrije, sve je bazirano oko stomaka. Je, i tu je naša najveća razvojna šansa, slavonska. Pa je čak bilo i lutanja da se moramo opredijeliti za neke druge industrije, a ne prehrambenu, u ovakvom srcu plodnog tla i sve skupa. Ali dobro, da ne skrećemo s teme. Gospođo Popović-Filipović, ili već kako, jel? Možemo i Tanja. Što ćemo dakle dobiti ovim izmjenama Zakona o informiranju potrošača? Vi ste lijepo naveli, neke stvari. Vi ste lijepo naveli taksativno koje nam novine nosi Zakon o informiranju potrošača o hrani i sve to meni divno zvuči. Budimo optimistični, ali moramo vidjeti što će se u praksi događati. Mi imamo isto odlične propise vezano uz zavaravajuće oglašavanje, Zakon o zaštiti potrošača koji je u potpunosti usklađen, ali vidimo u praksi da se stvari ne odvijaju onako kako smo očekivali i da određeni članci zakona za koje smo mislili da su da smo prešli taj minimum harmonizacije i tako dalje, da se dalje događa to da se oni ne poštuju u praksi, tako da je teško sad reći dok ne vidimo kako će se postupati u praksi. A druga stvar je, sad ćete reći, ovi iz udruge potrošača vide samo probleme, ali meni malo ovaj dio do isteka zaliha, to smo razgovarali i u pripremi za emisiju. Jedna stvar je istek zaliha kod mesa i mesnih prerađevina, kod jogurta i tako dalje, ali vi imate proizvode kao što je tipa maslinovo ulje koje znamo da istek roka trajanja baš i nije u nekim parametrima od nekoliko dana, da mi znači možemo očekivati proizvode sa starim deklaracijama i do kraja iduće godine i do kraja one druge godine i tako dalje. Što se tiče, odlična stvar je minimalni fond, znači to je sad računalni fond 12. Mi smo zagovarali da taj dio uđe i u Zakon o zaštiti potrošača, ali da se odnosi na predmete opće uporabe, ne samo prehrambene namirnice. Mislim da ćemo s tim izbjeći velik dio problema. A za ostalo možemo pričekati. A ovo se sad odnosi samo na prehrambene namirnice? U ovom slučaju znači je u Zakonu o informiranju potrošača o hrani. Da, mora bi svugdje biti, posebno u onim ugovorima s bankama, recimo, tamo je najvažnije da bude. Jasno, znači to je priča koju mi promoviramo već duže vrijeme i želimo da kao jer možda mnogi ne bi uzeli kredit da su pročitali sve. Da su slova bila malo veća nego što su bila. Da. To su sve fini trikovi na koje se ljude peca i da im se ono što im ide u prilog, a ono što im ne ide u prilog se skriva presitnim slovima i računa na ljenost i komotnost ljudi da to ne čitaju, da im se ne da,
I u svakom slučaju, svaka informacija koja dođe do potrošača u trgovinama, trgovačkim lancima mora biti jasna i nedvojbena. Mi ne možemo očekivati od potrošača da, karikiram, da uzme godišnji odmor da bi pročitao svaku deklaraciju i da bi izašao sa vrećicom potrebnom za taj mjesec za špeceraj, niti možemo očekivati niti to znanje. Znači jasno, jednostavno, transparentno da bi potrošač mogao u kratkom vremenu odabrati proizvod koji želi. To donekle komplicira život proizvođačima. Oni sad moraju malo više raditi, malo više voditi brigu o podrijetlu, sve to dobro isticati. Imaju malo više administriranja nego prije i opet će sad reći da je još teže poslovati u Hrvatskoj nego prije zato što se moraju držati sad još nekih dodatnih obveza. Ali to je jednostavno standard. Ja mislim da te obveze nisu toliko prezahtjevne kad potrošač koji je dao vama povjerenje, želi znati odakle je taj proizvod. Ja mislim da to nije nešto što bi trebali... Da, godinama pričamo o uvozu, ne znam, jeftine svinjetine iz Čilea, Brazila, koja je išla, putovala okolo po svijetu dok nije stigla do nas. Ne znam, i u Aziju i preko Rumunjske smo je uvezli i ko zna prije koliko godina je zamrznuta i to više ima puno manju vrijednost nego što je svjež proizvod, ali i puno veću štetnost. Mislim da će se neke od ovih stvari riješiti implementacijom ne samo zakona. Štetnost po zdravlje, nego štetnost po domaće proizvođače. U svakom slučaju. To. Ali prvenstveno mislimo na zdravlje. Jer predstavljaju nelojalnu konkurenciju, nešto što je negdje otpisano, zašto su dobivene subvencije, ne znam, to se sad plasira na naše tržište. Posebno ova ruska kriza sa sankcijama Rusije gdje sad imamo previše robe u Europi koja traži svoje tržište. Znamo kako smo i mi s mandarinama prošli, jel? Tako i drugi prolaze sa nekim svojim robama i sad imaju viškove i to guraju na naše tržište, uništavaju domaće proizvođače. To je novi udar na razvoj domaće proizvodnje, gospodarstva uopće. I ne znam kako ćemo se iz svega toga iščupati. Molim kolege u režiji da mi nazovu Ivicu Kelama. Naime, drugi je redoslijed bio gostiju što sam im dao. Iza njega je bolje da ide ravnateljica Hrvatske agencije za hranu koja će onda dati nekakvu opću ocjenu svega ovoga što čujemo. A Ivica Kelam je inače doktor znanosti koji je specijalist, bioetičar, specijalist za genetski modificirane organizme. Doktorirao je na GMO-u, a evo, nedavno sam ga slušao na jednoj javnoj tribini s Miralom Holy. Vodio je tu tribinu i tad smo se u stvari upoznali. Doktore Kelam, čujemo li se? Aha, čujemo se. Dobro večer. Poštovanje. Evo, sjetio sam vas se nedavno kad je objavljeno u stvari da u Hrvatskoj postoje polja zasijana GMO organizmima. Spominjalo se nekoliko sorti soje uvezene po svemu sudeći iz Bosne gdje je carinski režim nešto slabiji ili jednostavno granični prijelazi nisu pod takvom kontrolom ili takvim nadzorom kakvi su granični prijelazi s drugim zemljama ili uopće neke sad više granični prijelazi s Europskom unijom su nešto liberalniji, ali tamo je i ta kontrola puno veća. Dakle, koliko god smo se reklamirali kao zemlja bez GMO-a, kao zemlja s velikim potencijalom za proizvodnju zdrave hrane, izgleda da se na mala vrata, da nam se uvuklo nešto što nismo željeli. Kakve su vaše informacije o tomu? Imamo li razloga za strah kad kupujemo soju ili neke druge proizvode koji također mogu doći iz GMO sjemena? Pa onda ćemo još jedno pitanje, dva poslije toga. Dobro večer, pozdrav vašim gostima u studiju i svim vašim gledateljima. Što se tiče ovih vaših pitanja vezano uz sijanje nelegalne GMO soje iz Bosne i Hercegovine, moj komentar bi tu bio da svi oni koji su posijali tu ilegalno uvezenu soju, sjeme GMO soje iz Bosne i Hercegovine su počinili kazneno djelo jer su prekršili članak 67 zakona o GMO iz Republike Hrvatske 2005. godine, gdje je propisan novčana kazna u iznosu od 500.000 do 1.000.000 kuna za svaku pravnu i fizičku osobu koja bez dopuštenja ili suprotno utvrđenim uvjetima uvodi u okoliš GMO. Prema tome, ovo što se tiče toga nelegalnog sijanja, to su stvari savršeno jasne. To je bez specijalne dozvole nezakonito, odnosno svi oni koji siju
takvu soju direktno krše propise, treba ih sankcionirati. Da, što mi kao potrošači imamo od toga, što će oni biti sankcionirani? I kada, da. Čujte, ja mogu govoriti samo o onome o zakonima kakve mi imamo. Prema tome, meni uopće nije jasno kako može, koju poljoprivrednik vidi računicu u sijanju te i takove GMO soje, s obzirom da je dokazano da općenito genetički modificirani usjevi ne donose veći prinos. To je jedan od onih uobičajenih mitova u koji ljudi vjeruju. Znači, ako sijemo GMO soju ili kukuruz, dobit ćemo veći prinos i bolje će kukuruz ili soja roditi. To jednostavno nije točno. Jer zbog većeg prinosa GM usjevi nisu ni dizajnirani, niti se nalaze na tržištu. Oni se nalaze na tržištu zbog prodaje herbicida, odnosno zaštitnih sredstava. Na kraju krajeva korporacije koje su izumili GM usjeve, prvenstveno mislim na Monsanto, one su prvenstveno znači kemijske korporacije, odnosno korporacije koje proizvode herbicide, odnosno pesticide i insekticide. I to je njihov primarni financijski motiv da prodaju u paketu genetički modificirano sjeme koje je patentnim pravima zaštićeno i u kompletu naravno da prodaju i herbicide kojima će biti tretirane po sjeme. A čemu onda uopće GMO ako ne daje povećane prinose? Tu je odgovor vrlo jednostavan. Kontrola. Moć. Financijski interes. Da, ali čime će osvojiti poljoprivrednog proizvođača ili ministarstvo poljoprivrede koje će pristati posijati njihovo sjeme ako to nisu povećani prinosi? Pa čujte, dokazano jeste da nisu povećani prinosi, jer povećanje prinosa ovisi o puno više čimbenika, ne samo o petljanju po genomu dotične biljke. A što se tiče financijske inicijative, treba biti pošten pa reći da kada je počela sjetva genetički modificiranih usjeva 1996. godine u Sjedinjenim Američkim Državama i još nekim drugim zemljama širom svijeta, tada to jeste bilo dijelom isplativije poljoprivrednicima, no s vremenom su dotične GM kulture razvile otpornost na te herbicide, pa su se i ti financijski benefiti istopili, tako da se sad u principu ne isplati financijski gledajući sijati GM kulture. No, zbog patentne prava, odnosno zaštite patentnih prava na dotično genetički modificirano sjeme, poljoprivrednici su u klopci. Oni ne mogu jednostavno otkazati, odnosno prestati sijati GM usjeve, s obzirom da po ugovoru koji sklapaju sa korporacijom koja je proizvela GM sjeme, dužni su sljedećih nekoliko godina dopustiti njihovim inspektorima da kontroliraju polje i ukoliko se utvrdi prisutnost GM sjemena, mogu ih tužiti i platit će masnu odštetu, što se nažalost i događalo i događa se. Tako da u tom smislu su poljoprivrednici u vrlo neugodnoj situaciji. Da, ti bi proizvodi trebali biti, odnosno organizmi, otporniji na neke bolesti, na trulež, oni bi morali biti dugotrajniji, pogodniji za transporte na udaljene destinacije i tako? To je ono nekako uobičajeno laičko, ajmo reći tako laičko vjerovanje, ali treba naglasiti da što se tiče genetički modificiranih usjeva koji su u komercijalnoj upotrebi, znači koji se siju širom svijeta, to su svega 4 kulture koje se siju na preko 99% svih površina u svijetu, to je znači genetički modificirana soja, kukuruz, uljana repica i pamuk. Oni su dizajnirani prvenstveno da podnesu djelovanje herbicida ili da proizvode svoj insekticid, kao što je primjer recimo tih BT usjeva koji proizvode svoj insekticid i na taj način tjeraju kukce. No i to isto ima svoju štetnu nuspojavu, to je da kod te proizvodnje kod tog BT insekticida što biljka proizvodi, taj insekticid štetno djeluje na one kukce koji nisu štetni za usjev, odnosno koji imaju svoju korisnu ulogu u ekosustavu, a ovi štetni kukci s vremenom razviju otpornost. Tako da i ti BT usjevi koji proizvode insekticid s vremenom postaju sve manje djelotvorni, odnosno gube svoju smisao i svrhu. U stvari se volimo igrati Boga, a nismo ni približno tako savršeni, jel? Da, jasno. Da. Pa dobro, čini mi se da onda GMO nema neke budućnosti u stvari. Ja bih volio biti tako optimističan kao vi. Ovako, gledajući realno GMO tehnologije na ovaj način korporativno kontrolirana, patentnih pravima zaštićena je potpunosti promašena. Ona ne služi općem dobru, ona ne služi poljoprivrednicima, ona ne služi u krajnjoj liniji nama potrošačima, odnosno konzumentima hrane koja je porijeklom GM
usjeva, ona služi samo isključivo znači njenim tvorcima, to su korporacije koje su ih izumile zato i kažem koje ih naplaćuju. Da sumnjam u njenu svijetlu budućnost, odnosno ona će trajati onoliko koliko su njeni proizvođači moćni, a oni neće biti moćni do vijeka. Naime, sjećam se tamo 70. godina prošlog stoljeća su izmišljeni prvi električni automobili. Pa su te projekte, autorska prava, pokupovali naftni divovi kojima nije bilo u interesu razvoj električne autoindustrije. I onda su naravno zatrli te projekte, stavili ih negdje na dno ladice, zaključali, zakopali i to se nije razvijelo jedno vrijeme, ali opet se električni automobili došli i sada se čini da nezaustavljivo preuzimaju tržište. Dakle, nijedna naftna industrija se nije uspjela oduprijeti električnim automobilima. Zašto bi se prirodna, zdrava hrana, zašto bi ona podlegla pred navalom GMO-a samo zato što to pritišću moćne korporacije poput tog Monsanta ili nekih drugih? Zato što oni imaju financijski interes i imaju strahovito jaku lobističku moć da mogu lobistički utjecati na donositelje zakona, znači na zakonodavstvo, mislim prvenstveno na političare, i oni to sustavno iskorištavaju. Mislim, ja sam u svom radu o GMO naveo konkretne podatke, mislim, to je poznata stvar da je Monsanto troši godišnje na desetke milijuna dolara za lobiranje u američkom kongresu i senatu. Da ne govorim o drugim slučajima, recimo direktno lobiranja kada je 2012. godine bio referendum u Američkoj saveznoj državi Kaliforniji o obaveznom označavanju GM hrane na policama supermarketa. Monsanto i ostatak, ajmo reći tako, GMO družine su se udružili, proveli su žestoku protukampanju na koju su potrošili 40 i nešto milijuna dolara da bi uvjerili glasače kako se ne treba obavezno označavati GM hrana. Pri tome je sam Monsanto potrošio preko 8 milijuna dolara. Naravno, rezultat je bio taj da je tjesnom većinom izglasano u Kaliforniji da se GM hrana ne treba označavati. Znači, prošao je taj prijedlog Monsanta i ostatka biotehnološke industrije. U stvari, to govori znači da, kako ono kaže naš narod, para oče di burgija. Može li se zaključiti onda što je društvo korumpiranije, to je plodnije tlo za razvoj GMO-a? Pa ne bih baš izveo takav zaključak i onda potom ispada da su recimo Sjedinjene Američke Države najkorumpiranija zemlja na svijetu, a mislim da ipak nisu toliko korumpirani kao političke strukture u našoj zemlji ili nekim drugim zemljama, no međutim da su jako utjecajni korporativni interesi u svim zemljama, posebno u zemljama koje su prigrle ideale neoliberalnog kapitalizma, to je činjenica i tu oni neće posustati. Sad, ono što mi kao pojedinci i kao potrošači možemo i trebamo, to je da si posvijestimo sve opasnosti, eventualne benefite koje ja osobno ne vidim, recimo konkretno kod GM usjeva, ovakvih, naglašavam GM usjeva, znači korporativnih zaštićenih patentnih pravima, i da se tome suprotstavimo, znači da jednostavno ne dopustimo da nasjedamo na njihove laži, da nas uvjeravaju kako ukoliko ne prigrlujemo GM usjeve da ćemo svi pomirati od gladi, jer to jednostavno nije istina, mislim. Posebno ne ovdje kod nas. Poznata je stvar da ekološka poljoprivreda u skladu uz pomoć moderne tehnologije, modernih agrotehničkih mjera bez problema može prehraniti cijelo čovječanstvo. Znači, nama nisu potrebni ni GM usjevi, niti ovi moderni konvencionalni usjevi kojima se, nažalost, evo kako kaže još cijenjeni gost u studiju dr. Gugić, sustavno trujemo. Sve se to može riješiti da mi svi konzumiramo ekološki zdravu, etički prihvatljivo, socijalno prihvatljivu hranu. A evo još jedno pitanje za kraj, pa moramo završiti. Je li uopće dokazano da je GMO hrana štetna? Zavisi koga pitate. Ako pitate promicatelje GM tehnologije, oni će se uvijek pozivati na mnogobrojne studije koje su financirane isključivo od strane korporativnih interesa, gdje je pod navodnicima dokazano kako GM hrana nije štetna. No ako pogledamo recimo mnogobrojne slučajeve neovisnih istraživanja gdje su ti dotični znanstvenici bili sustavno diskriminirani i zlostavljani zbog svojih nalaza koji nisu bili u skladu sa korporativnom agendom, onda možemo vidjeti da tu mnogo toga jednostavno ne štima. A ja bih što se tiče ovoga vašeg pitanja odgovorio možda najbolje sa jednom studijom koju sam naveo i u svojoj knjizi,
a to je studija kanadskih znanstvenika iz 2012. godine koje su empirijski, znači znanstveno dokazali kako konkretno, znači u krvi trudnica i fetusa nalazi se znači jedan aditiv koji je ključni sastojak herbicida kojim se špricaju GM usjevi i to u krvi gotovo 80% fetusa i svih trudnica. I sad ja postavljam pitanje, znači svima nama, kako mi možemo znati da taj aditiv koji je znači sastavni dio jednog herbicida koji štetno djeluje na okoliš, kako on može djelovati, kako djeluje u krvi još nerođenog djeteta, mene je strah jednostavno odgovoriti na to pitanje. Pa eto, pitanje. tako da će dijete cijeli život biti otporno na štetnike, vjerojatno. Da, recimo tako, ali u svakom slučaju, mislim, budućnost nam nije svjetla ako dopustimo ovo daljnje trovanje i planeta i nas ljudi. Doktore Kelan, puno vam hvala. Hvala vam na pozivu. Doviđenja. To me sad podsjeća na ove analize utjecaja zračenja od mobitela i ovih stanica koje se postavljaju u urbanim središtima. Pa ja bi to vrlo jednostavno objasnio. Isto tako nije štetno kad ispitivanja financiraju proizvođači, ali... Točno. Da. Tu se radi o neionizirajućim zračenjima. Znači, zračenjima niskog intenziteta snage koje ne mogu izbaciti onaj jedan elektron iz jezgre vodika koji je najlakši element. Znači, da bi dobila neka takva stanica ili radarski sistem ili vaša televizija certifikat, onda se mjeri tamo odmah na samoj anteni ili releju ili odašiljaču, mjeri se količina zračenja i onda se kaže da je to zračenje neionizirajuće i dobijate certifikat. Ono što je gospodin govorio i što je zapravo poanta svega i što će udruga potrošača ili sve neke druge udruge uvijek imati materijala za 3 života. Prije 70 godina bio je radio Zagreb, bila je televizija Zagreb, drugih zračenja nije bilo mobitela. Danas vam svaka kuća operaterska ili televizija ili privatna ili radarski sistemi, svaki za sebe ima certifikat da nije škodljiv. Ali svi zajedno kako djeluju i koliko oni snagu zapravo proizvode na živa bića, to nije mjerljivo. Odnosno, to je nemoguće izmjeriti. Prema tome, ako dodirnemo prstom ovako, nije problem, ali ako 1000 puta ovako gurnemo, onda ćemo u ruku pomaknuti. Tako je pitanje što zapravo sva ta združena zračenja, a ona se kumuliraju u živom organizmu, šta ona zapravo čine u tim organizmima na sve nas žive ovdje. Da, pa zar ne bi netko trebao, neka institucija državna, jednostavno provesti mjerenja tog kumulativnog utjecaja? Trebalo bi. Moja doktorska disertacija se sastojala o tome, o volumnoj dozimetriji. Znači ja sam konstruirao fantome, dosta primitivne, ali takve jedine imamo ovdje, gdje sam pratio učinak zračenja, količinu apsorbiranog zračenja prilikom CT simulacije polja zračenja kod srednje velike žene, krupne žene i djeteta. Isto tako kod dječaka, srednje razvijenog i krupno razvijenog muškarca. Znači, volumen je vrlo bitan. Koliki volumen, moj volumen je veći nego vaš, znači ja mogu apsorbirati nešto veću količinu i zračenja i svega jer se to rasporedi na volumen. U Engleskoj postoji zakon gdje se mjeri količina zračenja za sve pacijente koji su bili u medicinsko-dijagnostičkim pretragama. 1976. godine počela su prva CT snimanja. Danas vam CT snimanje postoji u Vukovaru, Vinkovcima, u svakom mjestu. Možete ići na CT snimanja koliko god hoćete. Docent Šarić je nedavno u Glasu Slavonije naveo da količina pretraga koje se indiciraju i koje naši ljudi zahtijevaju i onda još 30% ni ne dođe po te nalaze, prelazi granice normalnog. U Velikoj Britaniji
svaka bolnica na kraju godine ili u određenom periodu jednogodišnjem se mjeri i svaka ona koja je imala 25% više zračenja nego što je uobičajeno dobija zabranu ili se ti aparati moraju ukloniti jer oni previše zrače. Mi ovdje radimo to sad eksperimentalno. Mi smo čak htjeli uvesti neke knjižice gdje bi bilježili koliko je ko puta bio na medicinsko-dijagnostičkim pretragama koje izazivaju, u ovom slučaju su to ionizirajuća zračenja. Znači zračenja koja se koriste u medicini su ionizirajuća zračenja, pogotovo kod mene na onkologiji. Tamo su sva zračenja. Znači ona su toliko jaka i toliko moćna da ona zapravo destruiraju membranu stanice, samu atomsku strukturu od čega smo građeni. Najviše smo građeni od vode, pa onda pratimo molekulu vode. Jeste li vi onda egzibicionistka tamo živite i radite? Ja moram reći da mi nažalost nemamo penzionera i to je žalosno. Jedan od razloga može biti zračenje. Mi smo imali do prije 7, 8 ili 10 godina, nije bitno, kobalt bombu. To je inače u Europskoj uniji zabranjeno, evo mi je nemamo, kažem, 10 godina, zbog toga što je to stalni nekontrolirani izvor zračenja. Znači, kobaltna bomba je nekontrolirani stalni izvor zračenja. Mi sad imamo linearne akceleratore. Mi imamo zadnjih 15 godina izuzetno dobro napravljen odjel u smislu da imamo centralnu pripremu citostatike, jer su prije se citostatici radili na onim stolićima gdje su sestre naše... Marija Kiri što je proučavala radi. Da, tako da posljedica toga mi na našem odjelu svake godine imamo sistematske preglede i 13 naših djelatnica ili djelatnika, ajde da malo raširimo, imaju dokazana genetska oštećenja i malformacije. Oni, opet zakon je takav, ako potpišu mogu ostati raditi na tom radnom mjestu ili se moraju na neko vrijeme maknuti. Da, opasno je to. Avantura praktički. Čujemo li se, gospođo Andreja Groz-Bošković? Halo? Čujemo se, dobro večer. Poštovanje. Vi ste, evo, ravnateljica Hrvatske agencije za hranu, a na neki način sam ponosan što je to kod nas u Osijeku. Tako da baš nije sve u Zagrebu, eto nešto je ostalo i ovdje, zahvaljujući nekim političkim dogovorima, kamo sreće da ih je više. Pa evo sad kad slušamo sve ovo, vi pokrivate tržište hrane. Na neki način vi ste onaj zadnji filter koji treba biti znak za uzbunu ako se na tržištu pojavi nešto što je opasno, što je moguće opasno. Kontrolirate, upozoravate, nadzirete, reagirate na, imate sustav hitnog uzbunjivanja, reagirate na neke slučajeve. Ako se pojave, bilo je takvih, ne znam, zadnjih godina nekoliko, sad ne bih se svega ni sjetio, ali znam da je bilo. Koliko vi uopće možete iskontrolirati sve ovo što se pojavljuje? Zadnji put smo razgovarali kad je došao taj limun iz Kine, tretiran herbicidima, pa sad je li on zdrav, nije zdrav, tu se sad se lomila koplja oko toga, ali koliko mi uopće možemo vjerovati da to što kupujemo u trgovinama, da je to dovoljno zdravo i da ne moramo strahovati za svoje zdravlje ako sad to pojedemo? Jesu li to te jabuke iz Kine o kojima je dr. Gugić pričao? Jesu li to limuni ili možda i neki GMO organizmi? Koliko imate kontrolu nad tim? Pa ja, evo, za početak morala bi vas malo u nekim stvarima ispraviti kako ne bi potrošači dobili dojam da smo mi sve moguća institucija koja je krovna u smislu sigurnosti hrane. Krovna institucija po pitanju sigurnosti hrane je u stvari Ministarstvo poljoprivrede, Uprava za veterinarstvo i sigurnost hrane. Što se tiče sustava žurnog uzbunjivanja, oni su također nacionalna kontakt točka za sustav žurnog uzbunjivanja i oni u stvari zaprimaju sve te obavijesti koje se tiču zdravstveno neispravne hrane, da li one dolaze sa nacionalnog tržišta ili sa europskog tržišta ili iz trećih zemalja. Tek kada oni procijene da je nekakva situacija koja zahtjeva procjenu rizika, onda ju šalju u Hrvatsku agenciju za hranu, gdje mi u stvari izračunavamo na temelju podataka koje smo dobili u okviru nekakvog analitičkog nalaza i u okviru prehrambenih navika i u okviru dakle vrijednosti koje su propisane, dozvoljene nekakvim pravilnikom ili nekakvim
tolerantnim vrijednostima za određenu komponentu, procjenjujemo taj rizik i u stvari njima na neki način sugeriramo što s takvim proizvodom učiniti. Moram naglasiti da je konačna odluka u stvari odluka nadležnog tijela. Takva je situacija bila, drago mi je da ste se na to vratili, i po pitanju onih limuna koji su u stvari od strane medija, ja bi se usudila tako reći, bili proglašeni zdravstveno neispravnima. Na kraju se pokazalo da to baš i nije tako. U stvari dogodilo se nešto vrlo interesantno. Potrošači su dobili, evo možda baš i sukladno ovoj praksi kao što je u Europi da se proizvod označi da je nečim tretiran, dobili su u stvari, učinio se kontraefekat. Dakle, i kada smo dobili informaciju što je učinjeno, mi se nismo znali ponašati sukladno sa tom informacijom, i ja moram priznati da se ja sada pomalo i brinem, jer svi smo mi potrošači, i ja sam potrošač i vi ste potrošač i tako dalje. Da li mi znamo u stvari se ponašati s obzirom na informaciju koju kao potrošač tražimo i koju u konačnici kao potrošač i dobijemo? Da li ćemo onda napraviti oko toga nekakvu aferu, nekakvu paniku, zaplašiti ljude, ili ćemo se ponašati odgovorno, educirano, i što ćemo u stvari napraviti? Ja zaista pozdravljam ovakve emisije kao što je vaša i kao što su emisije za informiranje potrošača, ali smatram da bi edukacija potrošača trebala ići u smislu da im se da zaista jedna ispravna informacija, a ne da im se daje informacija da sustav sigurnosti hrane ne funkcionira, da prehrambena industrija ima intenciju samo nagrabiti novce, a oštetiti potrošače, jer u konačnici i ti koji proizvode hranu, i oni su u jednom trenutku potrošači, i oni imaju djecu, i oni sasvim sigurno vode računa o tome što stavljaju na tržište. Neću generalizirati za svjetske, za nekakve kompanije za koje naravno ne mogu staviti ruku u vatru, ali konstatirati da prehrambena industrija u stvari samo radi na tome da zgrne nekakav imetak, dobitak ili nešto, a ne vodi računa o interesima potrošača, mislim da to zaista nije dobro, pogotovo ako govorimo o hrvatskoj industriji i ako želimo reći da naša industrija na niskim granama, da je sve uništeno, da jako mala industrija proizvodi hranu i slično tome. Evo, ja bi se zaista zalagala za to da se potrošače educira što je moguće više. Evo, ne znam da li ste znali da je gospođa Tanja Popović-Filipović i članica našeg upravnog vijeća. To govori u prilog činjenici da u stvari Hrvatska agencija za hranu zaista vodi računa o svim segmentima, dakle i o potrošačima, i o proizvođačima, i o nadležnim tijelima, dakle o svima koji su uključeni u sustav sigurnosti hrane. I definitivno nema suprotstavljenih strana. Mi na ovom pitanju sigurnosti hrane i ispravnom informiranju potrošača moramo biti svi na istoj liniji, moramo svi zajednički raditi. Ovo što je gospodin doktor na početku rekao da bolesti, dakle rak i slične bolesti potječu većinom od hrane, evo nažalost ja bih rekla da je to djelomično istinito. Mislim da u našem sadašnjem sustavu, načinu kako mi živimo, je veliki problem prehrambenih navika, načina prehrane, načina kako mi u stvari živimo, kakve su naše fizičke aktivnosti, kako se mi u stvari odnosimo sami prema sebi. Ne možemo reći da je isključivo hrana odgovorna za naše bolesti. Vjerojatno ima utjecaja i hrana. A da, jedemo puno ona 3 bijela zla, jeli? Sol, šećer, brašno. Tako je. Evo, mi smo nedavno donijeli jedno znanstveno mišljenje o prekomjernom unosu soli putem prehrane. Donesen je strateški plan za smanjenje unosa soli. Evo, danas je objavljeno znanstveno mišljenje poreklom o hrani koja sadrži ftalate, gdje je također procijenjeno da u hrani koja je na hrvatskom tržištu ta opasnost zaista ne predstavlja rizik. Dakle, obuhvaćamo zaista veliki broj različitih kontaminanata, različitih opasnosti i procjenjujemo rizik od toga i na dnevnoj bazi informiramo o tome. Ali mislim da to apsolutno nije dovoljno i mislim da se zaista sve institucije trebaju udružiti u takvom jednom, ja bih se usudila reći, velikom pothvatu. Hvala vam puno na razgovoru, gospođo Gross-Bošković. Zanimljivo je bilo, ali vrijeme nam istječe, moramo zaključiti emisiju brzo. Da, evo nešto malo reklama, pa ćemo dati završne riječi.
Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo Direktno. Novo u ponudi Modex Profiline-a, velik izbor montažnih pjena. Samo u ovlaštenim trgovinama alata. Uvoznik za Hrvatsku, Div, tvornica Vijaka Samobor. Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo Direktno. Evo, ostalo nam je taman toliko vremena za završne misli. Doktore, hoćete završiti ovo? Pa evo, ja bih rekao, znači, hrana je jedan od mogućih čimbenika nastanka malignih oboljenja. Incidencija je neusporediva u odnosu na prije 100 godina. 1912. godine profesor Adler u New Yorku na sveameričkom skupu pulmologa izlazi na govornicu i izvinjava se kolegama što mora govoriti o jednoj beznačajnoj bolesti, to je rak pluća. Danas je to najučestalije maligno oboljenje kod čovjeka. Genom se naš nije mogao promijeniti u tako kratkom periodu. Ako uzmemo da je naš ciklus razmnožavanja 25 godina, znači u tih 100 godina se mogla napraviti 4 generacije, ne više. Genom se nije mogao promijeniti bez utjecaja iz okoline. Da li je to zračenje, da li su to prehrambene navike, da li je to neka kozmička sila za koju ja ne znam da postoji, ali je definitivno ono što mi imamo. Mi imamo sve veći i veći broj ljudi oboljelih od raka. Da, gospođo Tanja, koliko mi možemo uopće biti sigurni da to što kupujemo, da je to u redu? Sad smo čuli i ovu zanimljivu tezu od gospođe Gross-Bošković da više informacija na artiklima koje kupujemo u stvari nam razvija veći strah i otpor prema tim artiklima. Ima smisla, ali evo, mislim da je gospođa Gross-Bošković dala i odličan zaključak. Nekako se provlačila kao tema i ova nova uredba koja će se implementirati kroz novi zakon o informiranju potrošača u hrani. Mi svi zajedno moramo raditi na tome da ta uredba zaživi u stvarnosti i da se to provodi. Znači da ne razmišljamo kao da smo suprotstavljene strane, i Agencija za hranu i znanost, ovaj dio i udruge potrošača. Svi zajednički moramo raditi na tom dijelu da bi to znači, do krajnjeg potrošača došlo na jedan transparentan i jasan način. I još bi se samo nadovezala, provlačili smo stalno ovu priču mandarina i limuna. Veliku ulogu u tom imaju i mediji. U ovom slučaju mislim da je informacija izašla onako... Nije bila poluinformacija je izašla, toliko se brzo širilo po portalima, ljude uhvatio strah, jučer sam jeo, kupio sam 2 kile, kupio sam 3 kile. Znači ljudi nisu razmišljali koliko je ta informacija točna i zapravo treba pozvati medije na zajedničku suradnju da bi izašli sa jasnim informacijama. Evo, otkako sam ja prije par tjedana pročitao da se u jednom poljupcu razmeni 2 milijuna bakterija, ja se više ne ljubim ni sa svojom ženom. Dobro, evo, hvala vam lijepa na sudjelovanju. Vama, poštovani gledatelji, do sutra u 16. Doviđenja.